Alba i Leo su proteklih godinu dana nestali iz Rijeke, ali bili su uglavnom u Londonu i diljem Europe, Francuska, Nizozemska, Španjolska, Hrvatska, Slovenija. Uglavnom se sviralo, ali bilo je nešto znanosti. Leo imao priliku zaposliti se na Brunel University jer je dobio prestižni projekt europski Marie Curie. Tako da se on danju bavi znanstvenom istraživanju, a na večer svirka. Orijentirali smo se na autorsku glazbu ovih godinu dana i sad trenutno snimamo sa producentom Jerry Diverom, poznatim producentom koji je nizao BBC nagrade i Mercury Prize nominacije, koji je odmah prepoznao nešto u našoj glazbi, tako da se spremamo sad album i stvara se taj neki Albe Leo autorski izričaj. Dobili smo na neki način potvrdu da je ono što radimo kvalitetno i da ima publiku, ljudi su i u Londonu i na neki način iznenađeni kad nas čuju, jer svi priznaju da je to vrlo originalna glazba, ali s druge strane i vrlo zanimljiva i imamo punu publiku. Da nekima koji nas svrstavaju u ladicu akustik ili jazz, to biti čudno ili novo, jer mislim da smo puno više, malo smo, da tako kažem, zločesti, malo smo više našpičeni, malo smo više rockerski, ima i psihodelije svega, ali oni koji znaju šta radimo zadnjih par godina znaju da imamo te tendencije i da je to muzika koju volimo, tako da ta naš izričaj bit će mješavina svega. Takvom nekom okolinom poput Londona gdje stvarno vrvi ne samo u glazbi nego u umjetnosti općenito, i općenito smatram da scena onda čini tu razliku u glazbi, znači to povezivanje i figurativnih umjetnosti i poezije i glazbe, filma, svega toga, znači to smo pronašli u Londonu. I kao slušatelji i u kolegama, glazbenicima.
stvarno tamo nema nikakvih predrasuda što se tiče žanrova. Sad trenutno surađujemo sa nekim glazbenicama iz klasike, iz folk, sa folk scene. I to je jako motivirajuće i zapravo neka hrana meni, tako po mojoj naravi.